Sustav nadzire tlak u gumama mjerenjem brzine okretanja kotača tijekom vožnje. U slučaju pada tlaka u jednoj od guma, na instrumentnoj ploči prikazuje se ovo kontrolno svjetlo kao upozorenje. Zatim morate provjeriti i prilagoditi tlak u sve četiri gume. Tlak u gumama mora se podudarati s preporučenom vrijednosti tlaka prikazanom na naljepnici na okviru vrata vozača. Ovo se može raditi samo kada su gume hladne. Kada je podešavanje tlaka dovršeno, svjetlo upozorenja isključuje se nakon nekoliko minuta vožnje. Ako ste promijenili kotač, koristili set za napuhavanje ili je vozilo opterećeno, morate poništiti propisane vrijednosti tlaka u gumama. Prije poništavanja morate provjeriti tlak napuhavanja za četiri gume dok su hladne. Za poništavanje uz uključen kontakt opetovano pritišćite ovu komandu dok ne dođete do kartice vozilo. Zatim upotrijebite ove gumbe da biste odabrali funkciju tlak u gumama. Pritisnite i držite gum da biste pokrenuli poništavanje. Nastavite pritiskati dok se ne pojavi poruka radnja je dovršena. Sada možete nastaviti voziti. Ako ovo svjetlo upozorenja nekoliko sekundi treperi i zatim ostaje uključeno na instrumentnoj ploči, morate ponovno poništiti referentne vrijednosti tlaka u gumama. I na kraju, ako ovo kontrolno svjetlo bljeska nekoliko sekundi, a onda ostaje uključeno uz narančasto svjetlo, znači da je otkrivena greška sustava i trebali biste se obratiti zastupniku. Valja naglasiti da je ova značajka dodatna pomoć pri vožnji, te ne smije biti zamjena za vašu opreznost tijekom upravljanja vozilom. Redovno provjeravajte tlak u gumama zbog vlastite sigurnosti.